U svakodnevnom životu u kontaktu smo s raznim ljudima, prijateljima, obitelji, nastavnicima i sa svima njima na neki način komuniciramo. To možemo raditi riječima, što zovemo verbalna komunikacija, ili možda pokretima tijela, načinom na koji ih gledamo i to zovemo neverbalna komunikacija. Ako smo uspješni u tome kako komuniciramo, onda će vjerojatno i naši odnosi biti uspješniji. Međutim, ako smo nejasni u tome što želimo reći, onda će i naša komunikacija malo štekati i veća je vjerojatnost da dođe do nesporazuma ili do nekog sukoba. Pa ćemo zato danas govoriti o tome kako da uspješnije izraziš ono što želiš reći. Zamisli da se nalaziš u situaciji da se s prijateljem ili prijateljicom dogovaraš za kavu i ta osoba kasni pola sata. To ti je vjerojatno poznato. Ono što se može dogoditi kad ona dođe je da se osjećaš ljuto i kažeš joj ti uvijek kasniš, pustila si me da ovdje dugo čekam. Tu poruku zovemo ti poruka i ona te vjerojatno neće dovesti do toga da vaša komunikacija bude uspješna, nego će ono što joj govoriš vrlo vjerojatno shvatiti optužujuće ili napadački. Za razliku od ti poruka postoje ja poruke. Ja porukama govoriš kako se osjećaš, kako tuđe ponašanje utječe na tebe, umjesto da se usmjeriš samo na to ponašanje. I one se sastoje od 3 dijela. Prvi dio je informacija o tome što se dogodilo, u ovom slučaju osoba je zakasnila. Drugi dio je tvoj osjećaj, ljutnja. I treći je želja ili potreba koju imaš u tom odnosu. Umjesto da kažeš pustila si me da čekam pola sata, možeš reći kad zakasniš pola sata osjećam se ljuto jer te dugo čekam. Voljela bi da poštuješ naš dogovor. Ja poruke možeš koristiti i u komunikaciji s roditeljima, nastavnicima, ne samo s prijateljima. Pa tako recimo ako te roditelji ne puštaju van, umjesto da im kažeš mrzim vas i najgori ste na svijetu, što te vjerojatno neće dovesti do toga da te puste van, možeš im reći kad me ne pustite na Markov rođendan osjećam se tužno jer imam osjećaj da mi ne vjerujete. Volio bih da imate više povjerenja u mene i da nađemo neki kompromis. Iako će ti možda biti neobično razgovarati na ovakav način, važno je znati da ja poruke drugima daju veću jasnoću oko toga kako si ti, kako se osjećaš i gdje si. One ti neće osigurati da dobiješ ono što želiš, ali će s druge strane omogućiti da drugima kažeš kako si, bez obzira na to s kim komuniciraš. Isto tako će ti pomoći u tome da nađeš dogovor s drugom osobom, a i da se bolje izraziš. Samo je važno da ih vježbaš.